oglasile su se brojne slavne osobe poput Justina Timberlakea i Beyoncé, pozivajući na poštivanje života crnih građana. Njezin suprug Jay-Z objavio je pjesmu u kojoj kaže da je razočaran Amerikom. Međutim, pucnjava u Dallasu izazvala je lavinu osuda. Pokret Životi crnaca su važni, ogradio se od napadača. Američki predsjednik Obama istaknuo da rasne razlike u pravosudnom sustavu treba iskorijeniti, ali je oštro kritizirao napad. Budimo jasni, nema nikakvog opravdanja za ovakve napade ili bilo kakvo nasilje prema snagama reda. FBI je već u kontaktu s policijom Dallasa i svi uključeni u ova nerazumna ubojstva će odgovarati. Pravda će biti izvršena.